Emisija pod pokroviteljstvom. Županijski razgovori. Emisija Koprivničko-križevačke županije o Podravini i Križevačkom Prigorju. Dobar vam dan na početku još jednih županijskih razgovora. Danas nam je u gostima Melita Birčić, ravnateljica Pore, Razvojne agencije Podravine i Prigorja. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala lijepo i dobar dan svim vašim slušateljima i slušateljicama iz Pore, Razvojne agencije Podravine i Prigorja. Evo, najintenzivnija aktivnost Pore su europski projekti, njihova priprema, njihova provedba. Trenutno u provedbi Pore ima 5 projekata koji se odnose na poduzetništvo i obrazovanje, te na jačanje kapaciteta svih dionika za pripremu i provedbu europskih projekata u Koprivničko-križevačkoj županiji. Idemo zapravo više čuti o pripremi projekata. Pa tako je, zapravo evo Pora intenzivno radi na pripremi i provedbi razvojnih projekata koji se sufinanciraju iz raznih izvora, a najznačajniji su, odnosno oni koji su uvijek nekako u fokusu, su EU fondovi. Pa evo, u tom dijelu vezano za pripremu projekata koji se sufinanciraju iz EU fondova, ja bih se posebno osvrnula na projekte koje Pora, evo zadnji 7 mjeseci intenzivno priprema, a u okviru jačanja kapaciteta za apsorpciju EU sredstava na području županije našeg resornog ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Naime, evo, upravo i za sve ove aktivnosti koje su predviđene, a znači odnose se na savjetodavnu i stručnu podršku pri razradi projektnih prijedloga, kao i edukaciju svih dionika na temu EU projekata, Pora je ostvarila i bespovratna sredstva, gotovo 1,5 milijuna kuna, i cijela ova aktivnost od strane ministarstva, odnosno cijeli taj projekt je predviđen u trajanju 30 mjeseci. Evo, te aktivnosti su se naravno intenzivirale i obzirom na aktualne natječaje koji su otvoreni i koji nude mogućnost sufinanciranja svih potreba na terenu, a po raznim segmentima. Pa evo, kao što sam rekla, znači u 7 mjeseci provedbe ovog projekta mi smo osmislili i inicirali i stručno i savjetodavno podržali izradu ukupno 16 projekata na području naše županije, sveukupne vrijednosti oko 65 milijuna kuna. Znači, u ovom cijelom broju od 16 projekata našli su se razno razni projekti iz razno raznih segmenata, odnosno sektora, i okupljeno je više od 20 partnera od županije, županijskih, gradskih i institucija, isto tako jedinica lokalne samouprave, škola i ostalih institucija na području županije. Ono što bih ja svakako htjela naglasiti je da smo za naše jedinice lokalne samouprave odradili 3 projekta iz područja, znači, ulaganja u nerazvrstane ceste, i ukupna vrijednost ovih 3 projekata je 12,2 milijuna. Ti projekti su uspješno pripremljeni i kandidirani na mjeru ruralnog razvoja 722. Isto tako, u okviru programa ruralnog razvoja aktivan je natječaj koji podrazumijeva, znači, sve aktivnosti za poboljšanje života na području, na ruralnom području. Pa evo, isto tako, znači, to je mjera 7.4 namijenjena našim jedinicama lokalne samouprave. Isto tako, u okviru te mjere, uz našu stručnu i savjetodavnu podršku, pripremljeno je 3 projekta vrijednosti gotovo 15,4 milijuna, znači za 3 jedinice lokalne samouprave. Kada govorimo o preostalim natječajima koji su bili aktualni, evo, moramo spomenuti razvoj poslovne infrastrukture, natječaj koji je zapravo nudio mogućnost izgradnje i opremanja poduzetničke infrastrukture na području županija. Za našu županiju mi smo pripremili 2 projekta ukupne vrijednosti 10,2 milijuna kuna. Govorimo o poduzetničkom inkubatoru u Gornjoj Rijeci i u Križevcima.
Isto tako, evo i u dijelu energetske obnove zgrada, ustanova za obavljanje djelatnosti odgoja i obrazovanja, uz našu stručnu i savjetodavnu podršku pripremljena su uspješno i prijavljena dva projekta vrijednosti 10,7 miliona za osnovne škole Vladimir Nazor Križevci i Dječji vrtić Fiolica iz Novigrada Podravskog. Isto tako na razini županije u suradnji sa našom naravno županijom i domom zdravlja pripremljen je projekt ukupne vrijednosti 8,3 miliona kuna koji se odnosi na domenu primarne zdravstvene zaštite. Ono što još svakako želim naglasiti su tri projekta ukupne vrijednosti 2,3 miliona kuna koja su bila namijenjena našim školama s ciljem unapređenja pismenosti kao temelja cjeloživotnog učenja. I evo onaj zadnji koji smo uspješno prije nekoliko dana aplicirali, a odradili smo ga s općinom Legrad i javnom ustanovom za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode Koprivničko-križevačke županije, odnosi se na promidžbu, odnosno promociju prirodne baštine na području općine Legrad, točnije na dijelu koji obuhvaća jezero Šoderica, ukupne vrijednosti 4,8 miliona kuna. Evo, projekata je puno, kao što se može čuti iz priloženog. Mi smo zaista intenzivno surađivali sa svim partnerima na ovim projektima. Ja uvijek naglašavam da se ovdje bez timskog rada, bez partnerstva i suradnje, ne može ništa napraviti, niti kvalitetno zapravo napraviti i pripremiti i uspješno prijaviti na otvorene natječaje. Stoga, evo, meni je izuzetno drago što smo, proteklih mjeseci intenzivno surađivali, a sa svim partnerima koje sam navela ovdje od jedinica lokalne samouprave, škola i ostalih institucija na području županije, a sigurna sam da je ovo samo jedan u nizu perioda kada će se ovi projekti, odnosno projekti koji će podupirati za sve ono što je potrebno na području naše županije, koji će ponuditi i omogućiti uspješno povlačenje bespovratnih sredstava iz EU fondova. Eto, čuli smo podosta o projektima, predlažem jedan glazbeni broj, a nakon toga ćemo u drugom dijelu emisije čuti više o aktualnim natječajima. Tebi zadnju pjesmu pjevam sada, tebi kako ne bi ostao dužan, niti ton, niti riječ, niti misli prema tebi, nikad više hvala ne bi. Ne krivi noć, ne krivi noć, kada sve je propalo, ne gubi dan, ne gubi dan, sa nama je gotovo. I ako ti se ikad pojavi na vratima, samo mirno spavaj moja draga, jer to su snovi, ništa više. Kreni, znam, pronaći ćeš svoju cestu, ti samo kreni, i pusti da znakovi te njeni vode, u njima ti pronađi novu omiljenu pjesmu, novu ljubav i adresu. Ne krivi noć, ne krivi noć, kada se gubi dan, ne gubi dan.
Nastavljamo emisiju županijskih razgovora. Sa nama je i dalje Melita Virčić, ravnateljica PORE, Razvojne agencije Podravine i Prigorja. Evo, čuli smo o pripremi europskih projekata, idemo čuti malo i o njihovoj provedbi. Pa tako, evo, uz pripremu EU projekata kod nas je uvijek aktualna i provedba. Trenutno u PORI imamo 5 projekata koje evo uspješno provodimo sa našim partnerima. Dva su iz domene, znači, obrazovanja. To su partneri Prilika za sve 2 koji se zapravo odnose na pomoćnike u nastavi, ali isto tako i projekt Svi u školi, svi pri stolu, koji isto radimo i u partnerstvu kao tehnička pomoć našem osnivaču Koprivničko-križevačkoj županiji, ali naravno i u partnerstvu sa osnovnim školama s područja naše županije. Iduća dva projekta koja svakako želim spomenuti vezana su za malo i srednje poduzetništvo. Jedan od njih obuhvaća jedan veliki međunarodni projekt u koji je uključeno 9 partnera iz 8 EU zemalja, a usmjeren je na pronalaženje inovativnih modela mikrofinanciranja malih i srednjih poduzetnika. Evo, zapravo i u tom dijelu želimo držati korak sa novim trendovima na europskoj razini i evo, sigurna sam da ćemo po završetku njegove provedbe svi zajedno osmisliti neke nove modele i poticaje za naše poduzetnike. I ono što je evo postalo aktualno evo zadnjih dana ili ajmo reći zadnjih mjesec, dva, je nova grant shema koja se provodi u okviru programa prekogranične suradnje Mađarska-Hrvatska. Znači, jedan novi program koji je usmjeren na poduzetnike s obje strane granice i poticanje njihove suradnje. PORA će, znači, ispred naše županije biti zadužena upravo za provedbu ovog programa znači na području naše županije. I ono što je bitno reći, da ovaj program omogućava znači ostvarivanje bespovratnih sredstava za naše poduzetnike, ali naravno temeljem kvalitetnih projekata, što ćemo isto tako podupirati i stručno i tehnički za naše poduzetnike, a sve u cilju, znači, prije svega to mora biti suradnja sa mađarskim partnerima, poduzetnicima s mađarske strane, a sve u cilju, znači, stvaranja nekakve nove dodane vrijednosti, internacionalizacije, znači, poslovanja malih i srednjih poduzetnika, jačanja njihove konkurentnosti, isto tako osvajanja novih tržišta i slično. Ono što je možda bitno za reći i što će biti najinteresantnije, da su bespovratna sredstva do 75%, znači, po projektu, odnosno po poduzetniku, po partneru. Drugim riječima, može se ostvariti bespovratna potpora od 30.000 eura minimalno do 180.000 eura, znači iznosa projekta, odnosno 75% od 180.000, odnosno 135.000 eura po projektu. Pa evo, i ovim putem, naravno, djelatnosti su isto tako definirane, ali da sad ne idem u detalje, pozivam sve poduzetnike da se obrate u PORU. Evo, vrlo skoro očekujemo i raspis natječaja i mogućnost njihova prijavljivanja, pa svakako da se o tome na vrijeme poinformiraju. A kad smo kod natječaja, ima i onih koji su aktualni, to poprilično. Tako je. Evo, trenutno je aktualan program ruralnog razvoja i tu imamo najviše interesa od strane naših obiteljskih poljoprivrednih znači gospodarstava. Ono što je bitno za reći, da je raspisan za 5 operacija, odnosno za 2 operacije, ali kroz 5 natječaja, podijeljenjem na, znači, na dio natječaja koji se odnose na male, odnosno obiteljska poljoprivredna gospodarstva čija veličina, odnosno ekonomska vrijednost po SO-u prema FADN-u, znači je 8 do 250 tisuća eura i za one veće od 250 tisuća eura. Ono što se može ostvariti je potpora u iznosu od 5000 eura do 1 milijun, dok za početnike do 100 tisuća eura. Osim mjere 4.1.1 koja, znači, je evo ovako podijeljena, obuhvaća restrukturiranje, modernizaciju i povećanje konkurentnosti poljoprivrednih
poljoprivrednih gospodarstava. Isto tako raspisan je natječaj za operaciju 412 s ciljem usklađenja s nitratnom direktivom, znači zbrinjavanje, rukovanje i korištenje stajskog gnojiva u cilju smanjenja štetnog utjecaja na okoliš. Sve detaljnije informacije, naravno, evo, upućujemo sve da se obrate k nama. Isto tako biti ćemo na raspolaganju i prilikom pružanja stručne pomoći u pripremi projekata. Aktualan je i natječaj lokalne inicijative za poticanje zapošljavanja. Pa tako je, evo, zapravo rok za podnošenje projektnih prijedloga na ovaj natječaj 10. lipnja, znači još malo više od mjesec dana, omogućuje znači svim ustanovama, udrugama, trgovačkim društvima i obrtima, jedinicama lokalne i regionalne samouprave, zadrugama, komorama da se javlje na jednu od dviju predviđenih komponenti i ostvare bespovratna sredstva, dok s time da treba reći da sva ulaganja moraju biti usklađena sa strategijom razvoja ljudskih resursa i da po komponenti 1 minimalna sredstva bespovratna mogu biti u iznosu od 400 do 700 tisuća kuna maksimalno, dok po komponenti 2 od 1 milijun do 2 milijuna kuna. Pa evo, isto tako, mi smo odradili već neke pripremne sastanke, budući da smo tehničko tajništvo našeg lokalnog partnerstva za zapošljavanje, i evo, imamo neke početne projektne ideje koje ćemo zaista nastojati svi kao partneri pripremati i kvalitetno zapravo prijaviti, ali pozivamo i sve ostale potencijalne prijavitelje, ukoliko imaju ideju, da nam se sa istom obrate. Što je sa natječajem razvoj infrastrukture poduzetničkih zona? Pa ovaj natječaj je zapravo usmjeren i namijenjen jedinicama lokalne samouprave, a cilj mu je izgradnja znači zajedničke osnovne ili dodatne infrastrukture postojećih poduzetničkih zona. Znači najniži iznos je 1 milijun kuna koji se može ostvariti, dok je najviši iznos 10 milijuna kuna, i evo, prijave su otvorene od 22. svibnja do 22. rujna ove godine. I na samom kraju spomeni imamo još jedan aktualni natječaj, a to je onaj o internacionalizaciji poslovanja malog i srednjeg poduzetništva. Tako, evo, ovaj natječaj koji omogućava našim malim i srednjim poduzetnicima ostvarivanje znači bespovratnih sredstava za njihovu promidžbu i poboljšanje uvjeta za njihov rad u međunarodnom okruženju. Znači, prihvatljivi su mali, mikro i srednji poduzetnici. Najniži iznos je 100 tisuća kuna, dok najviši iznos bespovratnih sredstava iznosi 1 milijun kuna, s time da iznos potpore, odnosno intenzitet potpore je 85% za mikropoduzeća i mala poduzeća, a 65% za srednja poduzeća. Bitno je samo za reći da je ovaj natječaj otvoren do kraja ove godine. A mi smo malo pomalo priveli kraju još jedne županijske razgovore. Ravnateljice Birčić, hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Misija pod pokroviteljstvom.